Dragi osmaši, pozdravljam vas u posljednjoj online lekciji iz predmeta informatike u osmom razredu, koji sam prikladno nazvala Bijeg iz osmog razreda. Zašto? Vidjet ćete uskoro. Mi ćemo tijekom ove nastavne jedinice i tijekom ovog sata ponoviti zapravo sve ishode koje smo ove školske godine usvajali. I to na način da pokušate otkriti niz rješenja različitih problema, riješiti različite zagonetke, križaljke, dopunjaljke i na taj način pokažete svoje znanje i usvojenost različitih ishoda, pritom stvarate lozinke i tajne šifre koje će vam pomoći da izađete iz razreda. Zaključanog, naravno. Ovo su očekivanja međupredmetnih tema koja su nam zapravo danas vrlo bitna, jer ćete vi kroz rješavanje ovog escape rooma ili bijega iz učionice učiti kako učiti, a također ćete i razvijati svoje osobne potencijale. Pokazat ćete znatiželju i propitivati različite putove dolaska do rješenja, te poticati sebe na ustrajnost u pronalaženju rješenja. Dakle, nećete odustati ukoliko na prvom koraku nešto ne bude išlo onako kako ste zamislili. Naravno, utvrdit ćete usvojenost ishoda učenja iz predmeta informatike u osmom razredu, analizirat ćete ulaze i izlaze iz logičkih sklopova tablicom istinitosti, prepoznat ćete različite obrazovne portale, enciklopedije i sl. Ovdje, na ovoj adresi, pronaći ćete digitalni obrazovni sadržaj koji će nam služiti u današnjem radu. Također do njeg možete doći skenirajući ovaj QR kod. Dakle, pažnja molim, ovo je posljednja lekcija iz informatike, nećemo se igrati, nego ćemo bježati. Situacija je dakle krajnje ozbiljna, nema izlaza iz virtualne učionice dok ne pronađete tajni kod za otključavanje virtualnih vrata. Tek tada ste gotovi. Sada kada ste pokazali dovoljno smjelosti za ulazak, sigurna sam da vam je ne nedostaje, pa pokušajte i izaći. Zato što možete i to ne morate dokazivati meni, ja to znam. Vaš zadatak je sada upisati ovu adresu ili skenirati ovaj QR kod. Zaustaviti ovdje ovu video lekciju i pokušati sami pobjeći iz osmog razreda. Ako negdje pritom i zapnete, ako neki problem nećete znati riješiti, tek tada pokrenite video lekciju dalje, jer ću vas ja kasnije voditi kroz rješenje. Dobrodošli nazad. Za sve one koji su putem naišli na neki problem ili jednostavno žele vidjeti video lekciju do kraja, evo kako se bježi iz osmog razreda. Dakle, ovdje ste odabrali naredbu dalje gdje ste došli do prvog zadatka. Na poveznici se nalazi kviz sa spajanjem parova kojeg je trebalo riješiti i nakon što ste riješili zadatak stvoriti prvi kod, dakle prvu šifru, tako da prepišete samo prva slova svih početnih pojmova iz desnog stupca. Ovo je taj kviz, već riješeni, dakle trebalo je prepisati k, t, s, s, o, a, n, malim slovima. To je prva šifra. Evo, nadam se da sam ispravno napisala. Tek kad ste ispravno napisali šifru, možete krenuti dalje. Drugi zadatak, izvori informacija. Potrebno je otići na ovu poveznicu te riješiti nadopunjaljku. Nakon toga, ukoliko se prepisati redom posljednja slova iz svih složenih riječi, a ukoliko se neko slovo ponavlja jedno za drugim, nije ga trebalo pisati više puta nego napisati broj ponavljanja. Idemo pogledati. Dakle, ovo je taj kviz. Riječi koje su nedostajale sad su stavljene na pravo mjesto. Bilo je potrebno gledati redom zadnja slova. Dakle, a, a, a. A, četiri puta A za redom, dakle pisat ćemo 4A, H, M, S. I to je šifra za iduću razinu. 4A,
HMS. Nakon toga slijedi nam logički sklop, prvi dio. Dakle, na slici je prikazan logički sklop i pitanje je bilo za koju trojku na ulazu će izlaz iz sklopa biti istinit. Pogledajmo rješenje. Nakon što ste napravili tablicu istinitosti za ovaj logički sklop, možete vidjeti da je istinito rješenje samo kod ove trojke. 1, 1, 0. Dakle, to je šifra za iduću razinu. Upišimo je. 1, 1, 0. Evo i drugog logičkog sklopa. Onaj prvi bio je samo za zagrijavanje. Znači, ovo je malo teži. Također je bilo potrebno izraditi tablicu istinitosti za njega te saznati za koliko ulaznih trojki će izlaz biti istinit. Nakon što ste izradili tablicu istinitosti za ovaj logički sklop, vidimo da je istinit izlaz za 1, 2, 3, 4 ulazne trojke. Dakle, 4 je rješenje koje nas vodi na iduću razinu. Ovako. Sljedeće pitanje piše ovako, dijelovi računala. Potrebno je riješiti križaljku na poveznici i nakon toga stvoriti šifru za prijelaz na iduću razinu tako da prepišeš prva slova svih traženih pojmova te ih poredaš po abecedi. U ovom slučaju, ukoliko se neko slovo ponavlja, trebalo ga je napisati onoliko puta koliko se puta ponavlja. Nadam se da ste primijetili da je ovdje kod stvaranja ovih šifri ili tajnih kodova za prijelaz na iduću razinu vrlo važno pažljivo pročitati uputu koja se traži. Evo, ovo je križaljka koju je trebalo riješiti. Sva rješenja su dijelovi računala. Dakle, pogledamo prva slova C, P, C, H, R, R, M i S i složimo ih po abecedi te upišemo šifru. Prvo ide po abecedi C, pa H, pa M, P, dva puta R i S. Slijedilo je nekoliko pitanja vezanih uz sigurnost na internetu. Prvo je trebalo pretražiti internet i pronaći besplatni telefonski broj Centra za sigurniji internet na koji se može tražiti savjet. To je 0800 606 606. Nadam se da nije bilo problem pronaći ovaj broj. Sljedeće pitanje je bilo kako se naziva zlonamjerna aktivnost kojom se žrtvi na internetu žele ukrasti osobni i financijski podaci na različite načine. Rješenje je phishing. Kako se zove sustav, odnosno oznaka koja označava primjerenu dob za pojedinu igricu na internetu, rješenje je u ovom slučaju PEGI i onda neki broj koji govori od koliko godina bi se neka igrica smjela igrati. Ukoliko na YouTube-u vidimo videozapis koji sadrži neprikladan sadržaj, treba ga označiti zastavicom i prijaviti. Potrebno je upisati da ukoliko mislite da je ova tvrdnja točna, i ne ukoliko mislite da je netočna. Naravno, točan odgovor je da. Nikako ga ne treba podijeliti, komentirati i sl. Objavljivanje fotografije sebe i prijatelja na društvenoj mreži spada u sigurno i odgovorno ponašanje na internetu. U ovom slučaju ova tvrdnja nije točna. Od koliko godina se smije koristiti Facebook? Odgovor je 13. Otkrivanje osobnih informacija o drugima na internetu ubraja se u elektroničko nasilje. Da, to je točno. Kada ste točno odgovorili na sva pitanja, mogli ste krenuti na iduću razinu. Iduća razina je razina vezana za baze podataka. Dakle, bilo je potrebno odgovoriti na nekoliko pitanja. Kako se naziva osnovni element baze podataka? Odgovor je
tablica, vrsta baze podataka u kojoj su podaci pohranjeni u međusobno povezanim tablicama je plošna. Dakle, to je odgovor ne, jer radi se o relacijskoj bazi podataka. Kako se jednom riječju može nazvati primarni ključ u tablici baze podataka? Prvo slovo i, dakle, odgovor je identifikator. Nadam se da ukoliko odgovore na neka pitanja niste znali, da ste slobodno potražili i pretražili internet, vaše udžbenike i vaše bilježnice ili možda neke video lekcije koje ste prethodno gledali u potrazi za ispravnim odgovorima. Kako se naziva objekt baze podataka koji nam služi za lakši unos podataka u tablicu baze? Dakle, u ovom slučaju odgovor je obrazac. I spremni smo za iduću razinu. Iduća razina je problemski zadatak u kojoj je trebalo otkriti koliko djece ima u obitelji Dabar, ukoliko su oni jutros pojeli 255 keksića, a mama je pojela jedan, tata dva i svako sljedeće dijete duplo više. Nadam se da ste primijetili ovdje povezanost sa težinama bitova. Pogledajmo rješenje. Dakle, ako je mama pojela jedan keksić, a tata duplo više, pa onda prvo dijete još duplo više i tako redom, vidite da su to zapravo težine bitova. Ukoliko je bilo 255 keksića, onda vrlo jednostavno možemo doći do rješenja da ima šestero djece i mama i tata. Odgovor je bilo potrebno upisati malim slovima. 6. I došli ste do kraja, dakle pobjegli ste iz osmog razreda, otključili ste sve kodove, virtualna vrata, virtualne učionice su vam otvorena. Zapravo ste pokazali svoja znanja i svoje vještine, snalažljivost koje će vam u srednjoj školi biti važni, a također ćete ih još više produbiti, dakle svoja znanja, a vještine unaprijediti i usavršiti. U tome vam i ja želim svu sreću. Naravno, nemojte zaboraviti svoje prijatelje i svoje učitelje iz osnovne škole i ponekad se slobodno javite. Ukoliko ste htjeli, mogli ste još na kraju upisati svoje ime i kako ste se osjećali tijekom bijega iz virtualne učionice. A sada još za trenutak razmislite i recite, jeste li uspješno otključali sva virtualna vrata? Jesu li vam zadaci u bijegu bili jasni? Ukoliko niste znali odgovor na neko pitanje, da li ste znali gdje pronaći odgovor na to pitanje? Nadam se da ste svi ponosni na svoj uspjeh. I ja sam ponosna na sve vaše uspjehe. Do nekog idućeg puta, puno vas pozdravljam. Doviđenja.